Tišina se polako pretvarala u prigušeni šapat i pozvane je uhvatilo uznemirano očekivanje. Takav trenutak čovjek doživi samo jednom u životu. Onda su nas organizatori razdijelili u dva reda. Elizabetu su usmjerili prema desnom redu gostiju, ja sam naravno stajao u lijevom. Znao sam, to se može dogoditi samo meni. To je moja kisela sudbina. Stavili su me u pogrešan red. Nas će pozdraviti njezin gospodin suprug, a sretnike 4 metra dalje kraljica. Što kad bi se išuljao iz našeg reda i stao na kraj njihovog? I u međuvremenu, dok sam gospodinu mužu, vojvodi Edinburškome, uopće se ne sjećam što mrmjao kao odgovor na pitanje o nastanku modrice ispod oka, stajala je gospođa živa povijest kraljice Elizabeta II, koja je osobno poznavala čitave knjige osobnosti o kojima sam učio u školi, samo 4 metara dalje i potom sve polako zauvijek prošla pokraj mene. Čuo sam da se navodno smijala Titovim vicevima i 100% bi se i mom odgovoru na pitanju gdje sam zaradio takvu lijepu modricu kad nikad joj više neću pričati tako blizu. Nikad više. Godinama sam mogao moriti svoje potomke, suradnike i prijatelje znamenitom pričom o časkanju sa engleskom kraljicom. I priči bih uvijek mogao nešto dodati. Recimo, kako je pobjegao smiješak kad je gledala tamno ljubičasto remek dijelo nesretnog pučka na mome licu, ili kako me naizgled usput pitala tko je ostavio grablje da leže u vrtu. U raznim prigodama mogao sam u trenutku mijenjati priču pikantnim detaljima, a ovako ništa.